Vrti mi se ovako prije slavljanja nekih par rečenica u glavi. Cijelo jutro gledam okolnosti koje su nas zadesile, ne samo kod nas u Hrvatskoj, nego i u svijetu. Sve nekako ide nekakvom krešendu, sve se nešto zahuktava, sve vodi negdje, a ne znamo je li u stvari ljudi iz svijeta ne znaju gdje, ne znaju kamo. I razmišljam se kako je u biti vidljivo, posebno u zadnjih nekoliko godina, da je do vrhunca došla nekakva ljudska samopravednost. Nešto što čovjek intenzivno cijelu svoju povijest radi, a u zadnja dva stoljeća je došlo baš do nekog velikog buma i sve je vodilo tome. Dakle, ono što smo vidjeli u zadnjih nekih stotinja, dvjestotinja godina, kroz filozofiju, kroz umjetnost, kroz medije, kroz povijest, kroz sve što se događa, je da je došlo do zamjene zamjenica i do zamjene teza. Što se dogodilo? Dogodilo se da sve ono što je Bogu važno i što Bog kaže da on je, je lišeno osobnosti. Znači, jedna konstrukcija, jedna građevina, jedno građenje koje je Bog želio postići u svijetu da bi čovjeku bilo dobro, kroz pad, kroz Adama koji je sve to zanemario, je došlo, znači, do dekonstrukcije. Čovjek od samog pada radi na dekonstrukciji Božje konstrukcije. I zadnja dva stoljeća je vidljivo da je tko postalo što? Da je on postalo ono. Istina je osoba, to mi kao kršćani znamo, ali filozofija, umjetnost i sve ostalo tvrdi da je to koncept, mi na zapadu pogotovo. Tako da kada dvoje, recimo braće, sestre, to bi mu trebali posebno biti pažljivi mi koji smo u crkvi, kada se raspravljamo o nekakvim doktrinama, zaboravljamo da doktrina nije doktrina, nego da je ono o čemu mi živimo, po čemu živimo je osoba. I da kada dijelimo nešto što mi mislimo da je istina, mi u stvari dijelimo različita lica Krista, a ne koncepte ili teze. Jer kada dijelimo teze, koncepte, kada se prepiremo oko nekih doktrinalnih postavki, mi zaboravljamo da tako vrijeđamo, povrijeđujemo našeg brata ili sestru. A to nije ljubav. Što je ljubav? Ljubav je isto osoba. Znači, nije koncept. Kada govorimo o ljubavi. Jer onaj ko ljubi, isto tako, govori istinu, ali govori istinu o ljubavi. A onaj ko ne ljubi, onaj koji mrzi, možda i govori istinu, ali je ne govori u ljubavi. Ili ne govori istinu. Cijela ta zamjena, sve to pretvaranje, sve to nešto što je postalo neosobno, a u biti nije neosobno, jer sve što je, kaže riječ da je sve po Bogu, sve po Kristu i sve zbog Krista. Znači, sve to što smo mi pretvorili u ono ili što, ili nešto, a ne on, ja, ti, to je sve samo pravednost ovoga svijeta koja vidimo gdje je došlo. Danas govorimo o nekakvoj političkoj korektnosti. Pa ta politička korektnost je danas dovedena skoro do karikature, ako smijem reći, stvarno. Mislim, protivi se Bogu. Kako netko ko ne poznaje Boga istine može spoznati istinu ili reći nešto što je istina? Kako netko ko ne želi prihvatiti i odbacuje Boga pravde, može dijeliti pravdu? Znači, mi kao vjernici, kao kršćani, nismo ljudi koji raspravljaju konceptima, nismo ljudi koji se svađaju oko doktrina, mi smo ljudi koji ljube. Kaže pismo da će nas svijet prepoznati zato što ljubimo. A ljubimo kada promoviramo i govorimo o onome tko je osoba. Isus kao ljubav, Bog kao ljubav, Isus kao istina, Isus kao put, Isus kao naša vjera. Znači, sve o čemu mi ovisimo i čega se držimo je naš Bog. I ne moramo imati straha. Mislim, pismo je zaista vrlo jasno po tom pitanju da će u zadnje vrijeme to doći do svoje kulminacije. Znači, čovjek u svojoj pravednosti, svojoj pameti dolazi do svog vrhunca. Ali kaže pismo da se Bog smije. Bog se smije i ljudskom umu i pravednosti i ljudskim konstrukcijama koje izgledaju tako nekako savršene, velike, jer čovjek sebi voli davati važnosti, ne? A ljubiti je važan samo Bog. I ovog jutra zaista bih htjela da shvatimo da i u slavljenju doživimo da je Bog koji je ljubav, koji je istina, koji govori u ljubavi, koji govori istinu, ali u ljubavi, da je on naš dom. Mi smo putnici na ovom svijetu, mi smo ljudi koji u ovom svijetu nemaju udjela i u takvim nekakvim svim tezama i
što god već ljudskim, mi prolazimo pored njih i govorimo o onome koji je milosrdan, koji je spor na ljutnju, koji je bogat ljubavlju, koji kada ga dohvatimo, kada ga dotaknemo, jer on je osoba, mi u njemu pronalazimo svoj dom i svoju sigurnost. Evo, to je neka misao. Možemo se ustati, podignuti ruke i vratiti se Bogu, vratiti se njegovim postavkama, njegovim namislima, zamislima i naumima. Evo.